Dobro mi došli u Ružicin kutak. Danas ćemo zamijesiti dizano tijesto od kojeg ćemo napraviti jednu slanu i jednu slatku opciju peciva. Pa ostanite do kraja da vidite kako sam pripremila dizano tijesto s orasima i makom i kiflice. Od 350 ml mlakog mlijeka odvojila sam otprilike 100 ml. Dodajem jednu žlicu ili kašiku šećera. Isto tako jednu žlicu ili kašiku suhog kvasca. I to ćemo sada ostaviti da stoji otprilike 10 minuta. U 700 g brašna stavit ćemo jednu žlicu ili kašiku soli. ...120 g putra. Putar ćemo sada sjediniti sa brašnom. Dodat ćemo 2 žlice ili kašike maslinovog ulja. I 2 žlice ili kašike grčkog jogurta. I na kraju 2 jajeta. Evo, kvasac nam se fino podigao i sad ćemo ga umiješati unutra. Sad ćemo dodavati ostatak mlijeka i umjesiti jedno mekano, glatko tijesto. Pored mlijeka dodala sam i 50 ml vode. I evo sad kad smo zamijesili fino glatko tijesto, stavit ćemo gore samo malo ulja i onda ostaviti da odstoji otprilike 45 minuta. Evo, tijesto nam se fino udvostručilo. Spremno je za razvijanje, ali evo, ja ću ga još samo jednom premijesiti, bit će još ljepše. Ostavit ću ga još pola sata da odstoji. I evo, sad ćemo početi sa razvijanjem tijesta. Podijelit ćemo ga na 2 dijela. Drugi dio ćemo ostaviti nazad u posudi. I sad ćemo tanjiti ovaj prvi dio tijesta.
Sad kad smo rastanjili tijesto, ja ću odrezati rubove i umjesiti sa ostatkom tijesta u zdjelu. Sad ćemo pripremati filove. 150 grama maka pomiješala sam sa 65 grama šećera i dodajemo vrelo mlijeko, otprilike 50 ml. Isto tako 150 grama orasa pomiješala sam sa 65 grama šećera i dodat ću ostatak mlijeka, isto 50 ml. I sad nam ostaje da počnemo filovati tijesto. Ja ovako nanosim fil sa svake strane tijesta i onda ćemo ga fino zarolati, odrezati tijesto u sredini i staviti u tepsiju za pečenje. Ovdje sam pripremila jedan žumanjak koji ćemo sada namazati preko tijesta, ali smo ga prvo ostavili da se malo odmori, otprilike 15 minuta. Peći ćemo na 180 stupnjeva Celzijusa oko 40 minuta. I evo naš dizani kolač sa orasima i makom je gotov. Miriši jako fino i mi nismo mogli dočekati da se do kraja hladi, nego smo ga odmah morali rezati i probati. Mogu vam reći ne samo da fino izgleda, nego je i predivnog okusa. Svakako vam preporučujem da probate. I evo sad je vrijeme i da razvijamo i drugu polovinu tijesta. Ja sam ovaj dio tijesta premazivala sa putrom i preklapala dva puta prije nego što sam ga rastanjila do kraja. I sad jednostavno pravim trokutiće i rolam ih u male kiflice. Samo nam je ostalo da ih premažemo sa žumanjkom i da ih stavimo peći. Pekla sam ih na 180 stupnjeva Celzijusa 20 do 25 minuta. Svi volimo ove male kiflice, a posebno dok su još ovako tople. Nadam se da su vam se svidjela ova moja dva recepta od jednog tijesta. Molim vas ostavite jedan like i komentar i pretplatite se na moj kanal ako još do sada niste. Puno vam hvala i do sljedećeg druženja. Puno vas pozdravljam. Vidimo se uskoro.